Sada će nam se predstaviti pučki pjevači iz župe Vidonje, dolina Neretve, Republika Hrvatska. Sadašnja župa Vidonje nalazila se kroz povijest u raznim biskupijama. Neko vrijeme i u Trebinsko-Mrkvanskoj, a danas u Splitsko-Makarskoj. Najstarija crkva u župi sagrađena 1616. a nova 1968. Posvećena je 1971. U to vrijeme župa je brojila 1800 vjernika, a danas svega 268. Tadašnje vlasti nisu im bile sklone, pa je svijet odselio u Metković. Ova župa je dala 20 svećenika, 2 nadbiskupa, 1 biskupa i 70 časnih sestara. U župi se slave mnogi sveci, a najviše Sveti Liberan. Pučko pjevanje koje ćete večeras čuti datira od davnina. U Neretvi ga zovu Neretvanski koral. Skoro u svakoj neretvanskoj župi se pjeva, ali u svakoj župi različito. Sada će nam naši gosti predstaviti jedan način pučkog pjevanja u dolini Neretve. Poslušajmo ih. Mi ćemo biti malo drugačiji, pošto mi nismo klasična folklorna skupina, nego smo pučki pjevači, pa ću vam zapjevati 2 lagane pjesme. Jednu svjetovnu, jednu crkvenu, evo. Večeras čast mi je da zaključim s mojim pjevačima mi ćemo pjevati, a vi slušajte, pozdraviti Gospu pjevanjem.
svijetu.